Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan pressing. Tema večerašnje emisije su ulaganja u školski sustav i obrazovanje u Brodsko-posavskoj županiji, a naša gošća s kojom ćemo razgovarati o funkcioniranju sustava u vrijeme epidemije i svemu što je u proteklih godinu dana odrađeno, županijska je pročelnica za obrazovanje, šport i kulturu Anica Vukašinović. Dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, za početak, prije nego što krenemo na one konkretne teme koje vjerojatno naše gledatelje više zanimaju, moramo se zapravo osvrnuti na to da protekla godina, zapravo protekle dvije godine kada je školski sustav u pitanju i funkcioniranje školskog sustava u pitanju uistinu su bile specifične. Od one godine sa štrajkom pa onda epidemija koronavirusa. Evo, ono što možemo zapravo zamijetiti i vidjeti iz svih tih primjera da je tu županija zapravo i županijski upravni odjel bio iza škola, iza cijelog školskog sustava, ravnatelja, djelatnika. Pomagali ste koliko ste mogli. Evo, kako vi gledate na cijelu tu situaciju? Pa evo, doista od početka same epidemije koronavirusa Brodsko-posavska županija je svim našim školama bila potpora zapravo i pomoć u samoj realizaciji nastavnog plana i programa i na taj način pomagala u funkcioniranju sustava. Nije to bio samo onaj dio koji se tiče nabavke, ne znam, zaštitne opreme, dezinfekcijskih sredstava i tako dalje. Županija je bila tu na neki način komunikacija između Ministarstva znanosti i obrazovanja, našeg civilnog stožera Brodsko-posavske županije u provođenju određenih mjera. Mi smo duboko svjesni bili zapravo izazova i odgovornosti koji nose naši ravnatelji obrazovnih ustanova, koji nose naših djelatnici obrazovnih ustanova i jednako tako smo bili svjesni činjenice da zapravo upravo njihovo snalaženje u ovim novim, rekla bih, prilagođenim uvjetima će ovisiti o tome koliko će se dakle tog nastavnog plana odraditi i na koji način. Mislim da smo određene aktivnosti zajedno sa našim školama jako dobro odradili, naravno poštujući epidemiološke mjere i jednako tako prvenstveno vodeći računa o zdravlju dakle svih zaposlenih u obrazovnom sustavu. Mislim da smo tu, da smo u ovom trenutku kada se osvrnemo dobro to radili i dobro to radimo. Ono što će vjerovatno vrijeme pokazati je zapravo koliko je ovakav novi način rada utjecao na obrazovne ishode, dakle na ono što su naši učenici usvojili, a jednako tako koliko je to utjecalo na razvoj i zapravo psihofizički nekakav razvoj naše djece. Evo, to je nešto što će doista vrijeme pokazati. Nekako najveći izazov od početka je bila ta organizacija, a to je ono što ravnatelji najčešće naglašavaju. Teško je bilo mijenjati se iz jednog modela u drugi model. Nije se znalo koliko će razreda uopće doći u ponedjeljak, recimo na nastavu, tko će biti u samoizolaciji od profesora. Međutim, kad se nekako sad podvuče crta, sustav je uistinu jako dobro zapravo funkcionirao. Naravno, sustav je jako dobro funkcionirao. Sam početak nastavne godine zapravo je bio tu jako dobro postavljen od strane Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Dakle, mi smo imali tri modela realizacije nastavnog plana i programa. Tako da su zapravo naši ravnatelji se u svemu tome jako dobro snašli na način da su, ukoliko se dođe do proboja virusa u, ne znam, jednom razrednom odjelu, oni su izdvajali, dakle, taj razredni odjel, izdvajali su učitelje, stručne suradnike, svi koji su taj dan, to vrijeme boravili s tim razrednim odjelom. Taj razredni odjel je išao u samoizolaciju, a svi drugi su radili. Dakle, kombinacija modela koja je predložilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja je zapravo omogućio da se naši ravnatelji, naši zaposleni u obrazovnom sustavu u tome lakše snalaze. Na početku epidemije svi su se nekako na prvi mah uplašili. Najviše se zapravo bojalo za sve te projekte koje su krenuli da će se morati stopirati. Nije se znalo kakve će zapravo posljedice cijela epidemija imati i na gospodarstvo. Međutim, evo, kod nas tu u Brodsko-posavskoj županiji, kad je školski sustav u pitanju, vidimo da na sreću nikakvih odgađanja zapravo nije bilo. Ono što je nekako krenulo u realizaciju, to se izrealiziralo.
nekako tu u Slavonskom Brodu, kad je srednjoškolsko obrazovanje u pitanju, posljednji primjeri su zapravo obrtničko-tehnička škola i srednja medicinska škola u Slavonskom Brodu. Znamo da su nam ravnateljice čak u nekom trenutku znali reći da je možda sreća u nesreći što su učenici bili na online nastavi pa su se radovi mogli nesmetanije izvoditi. Evo, energetske obnove, kako su prošle? Pa evo, naše energetske obnove, mogu reći, od samog početka epidemije koronavirusa zapravo odvijale su se uobičajenim tijekom. Nije se tu našlo situacija i prilika da se radovi obustavljaju. Jednostavno, radovi su se obavljali svojim tijekom. Mi smo na početku epidemije koronavirusa imali u tijeku 8 energetskih obnova. Evo, početkom ove godine 7 energetskih obnova je u potpunosti završeno. Ostali su nam još radovi na tehničkoj školi u Slavonskom Brodu. Ja vjerujem kako sukladno odredbama ugovora da će se zapravo i ti radovi na toj najvećoj našoj školi završiti do kraja ove godine. Kada spomenemo ove dvije škole, dakle medicinsku i obrtničku školu, ovdje važno napomenuti da su nam to, dakle, u trećoj fazi, našoj trećoj fazi energetske obnove, objekti koji su doista trebali obnovu. To su objekti koji su bili u energetskom razredu D, koji su u opisu samog projekta imali veliki broj aktivnosti od izmjene stolarije, od sanacije fasade, od izmjena sustava grijanja, od zamjene postojećih rasvjetnih tijela LED rasvjetom, od ugradnje termostatskih ventila i još nekih dodatnih aktivnosti koje su učinile da po završetku energetske obnove na ova dva objekta mi imamo uštedu toplinske energije čak 80%, što je doista velika ušteda nama u osnivaču u troškovima za energente. Dakle, te dvije škole su iz energetskog razreda D, kako to sam naznačila, pri završetku energetske obnove dobile energetski razred A. Vjerujem kako doista sa energetskom obnovom u ove naše dvije škole su se uvjeti značajno promijenili, kvaliteta rada u našim školama na bolje. Dugoročno će učinci tih energetskih obnova biti još vidljivije, rekli ste sami, kroz nekakve uštede. Ono što je zapravo zanimljivo, što su ravnateljice istaknule, zapravo da su sad te škole više manje ove nekakve krupnije stvari sve odrađene, mirne su određeni dulji period i sad ostaje zapravo samo nekakve možda sitnije stvari, ulaganja u namještaj i tako to. To su zapravo sad škole koje, kada gledamo možda pedagoški standard, uistinu prate vrijeme u kojem živimo. Jasno. Onaj sljedeći korak koji je pred nama, dakle ovdje mislim na osnivače i Brodsko-posavsku županiju i program javnih potreba i planirana ulaganja svake godine, to je unutarnje uređenje. Dakle, postoje određene aktivnosti u okviru ovih naših projekata energetske obnove koji su prihvatljivi, što znači da su troškovi za njihovu realizaciju prihvatljivi. Troškovi za realizaciju unutarnjih uređenja nisu bili prihvatljivi, osim promjene sustava grijanja, osim zamjene rasvjetnih tijela. Tako da ćemo mi kao osnivači u našoj sljedećoj fazi prioniti ka unutarnjem uređenju, opremanju naših škola i to će biti onda jedna sasvim druga slika. Kad govorimo o srednjim školama, ulagalo se i na novogradiškom području, ne samo u Slavonskom Brodu. Tamo je zapravo primjer jedna posebna škola, novogradiška gimnazija, koja, evo, s obzirom da je stara zgrada sa starim pročeljem, nije se mogla energetska obnova izvoditi onako kompletno kao što se učinilo ovim školama. Županija je već nešto naznačila tu nekakva daljnja ulaganja kojom bi se trebalo i to pročelje riješiti. Evo, što je ova škola dobila energetskom obnovom. Bili smo tamo, vidjeli smo istinu, recimo, podrumski prostori koji nisu se mogli ni koristiti, sad izgledaju sjajno.
Tako je. Dakle, vidjeli ste i sami, radi se o starom objektu. Taj objekt je prije početka energetske obnove bio zaštićen od strane konzervatorskog odjela u Slavonskom Brodu. Za vrijeme energetske obnove mi smo morali imati komunikaciju sa konzervatorskim odjelom s jedne strane. S druge strane, imali smo određenih ograničenja u realizaciji određenih radova. Upravo iz tog razloga. Međutim, još jedna situacija nam je tu bila specifična, a to je da svi prihvatljivi troškovi nisu mogli biti realizirani na tome objektu zbog specifičnosti samoga objekta. Jedan od tih troškova je dakako i uređenje fasade same zgrade i mi ćemo, dakle, zapravo u pripremi je natječaj za uređenje fasade. Vjerujemo da će radovi krenuti prije početka nove pedagoške godine, tako da će ta prekrasna građevina i izvana doista zablistati. U samoj građevini mi smo uspjeli u okviru energetske obnove promijeniti sustav grijanja, promijeniti stolariju, urediti, kao što ste vidjeli, podrumske prostorije, promijeniti rasvjetna tijela. Znači, radi se o velikoj građevini i doista ove stavke su u nekom financijskom smislu značajne. Škola je iz energetskog razreda D dobila energetski razred C, a sama ušteda je nekih, naravno, na godišnjoj razini u toplinskoj energiji nekih 53%, naravno, i emisija CO2. I evo, držim da ćemo sa ovim našim ulaganjem tu školu završiti što se tiče same obnove, a onda naravno idemo u unutarnje uređenje kao i kod svih drugih. Možda da podsjetimo da je županija zapravo i prije energetske obnove recimo riješila je problem krovišta na toj školi. Tako je. I krovišta, jedan dio unutar uređenja smo također radili, stepenište. Zatim radili smo, odnosno ulagali smo u opremu. Dakle, mi inače svake godine programu javnih potreba ulažemo u sve naše škole, s tim da smo od početka, dakle, samih natječaja koji su se objavljivali za energetsku obnovu, koncentrirali se više i nastojali više sredstava usmjeriti ka energetskoj obnovi. Jer znate i sami da energetska obnova se u 100% iznosu ne sufinancira EU sredstvima. Dakle, to su uglavnom sredstva u 60% iznosu, a ostatak sredstava je bio iz proračuna Brodsko-posavske županije. Ulagalo se jako puno ponovno i u osnovne škole, iako je tu zapravo, rekli ste i sami, ovo je već treći ciklus, jako puno toga je već i odrađeno. Evo, u proteklom razdoblju od osnovnih škola, što možemo spomenuti? Evo, prošle godine, dakle, nekako su nam srednje škole ostale zadnje, što ne znači da su one manje vrijedne, nego jednostavno nastojali smo ići nekakvim redom. Prošle godine završili smo energetsku obnovu osnovne škole Viktor Car Vemin u Donjim Andrijevcima. Jedan veliki objekt osnovne škole Ljudevita Gaja u Novoj Gradišci. Jednako tako završili smo energetsku obnovu osnovne škole u Davoru. Tako da naša želja je u sljedećem razdoblju, kada se natječaj budu raspisali, riješiti još dvije naše srednje škole. Evo, imamo jednu osnovnu za koju smo priredili projektnu dokumentaciju i vjerujemo, evo, da će doći vrijeme, da, što bi značilo da smo zapravo sve naše škole energetski obnovili. Sad kad ste to spomenuli, uistinu proteklih godina kroz ta tri ciklusa više manje jako puno posla je zapravo odrađeno, uspješno odrađeno. Ovo što ste spomenuli, naravno, bitna su tu europska sredstva, međutim to su projekti koje mora sufinancirati i Brodsko-posavska županija. Znamo da evo i to se uspjelo, iako to su stvarno više milijunski iznosi koji su se uspjela, su se zapravo naći sredstva da se oni izrealiziraju. Koliko su u cijelom tom procesu bila značajna europska sredstva, jer to su
projekti, pretpostavljam, u koje županija bi teško mogla ulaziti sama ili bi trebalo puno duži period? Jako su važna. Znači, financijska sredstva koje smo dobili prilikom natjecanja na sva tri poziva, htjela bih samo naglasiti da smo zapravo započeli 2017. godine sa prvim pilotom od 5 škola, zatim je naš sljedeća faza bila 10 škola i onda sljedeća faza 8. Znači, sredstva su jako važna. Brodsko-posavska županija iz svog izvornog proračuna doista ne bi mogla osigurati 84 miliona kuna koliko su koštale sve ove energetske obnove. 51 milion kuna su zapravo bespovratna sredstva. Kroz ove godine, evo, mi smo nekako sa sredstvima koje smo uštedjeli, evo, ponavljam, doista se radi o lijepim i velikim uštedama, i tim sredstvima mi smo uspjeli pokriti zapravo sve ove škole koje smo obnovili. Međutim, u školski sustav se ulaže i na druge, naravno, načine. Svake godine Brodsko-posavska županija u proračunu nađe prostora za različite programe koji su se zapravo unatrag nekoliko godina pokazali kao izrazito uspješni i potrebni. Pa eto, možemo možda iskoristiti priliku da se prisjetimo nekih od tih projekata. Znamo već dosta poznata školska shema, pomoćnici u nastavi. Hoće li se evo takvi projekti i zapravo primjeri dobre prakse nastaviti i dalje? Naravno. Unatoč ovoj epidemiji korona krize, mi smo nastavili provedbu, ja bih rekla, soft projekata koje su usmjereni kao unapređenju učeničkog standarda. Dakle, od projekata angažiranja pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika koju evo, provodimo već 7 godina i sada smo u pripremi za sljedeću pedagošku godinu, do projekta osiguranja besplatne školske kuhinje za djecu u potrebi, zatim projekta školske šeme, pa imamo projekt Medni dan. Dakle, to su svi projekti koji smo mi u kontinuitetu realizirali ranije i u ovo vrijeme korona krize. Naravno, u uvjetima kada to epidemiološke mjere su omogućavale i naravno kada su se naši učenici nalazili u učionicama. To ćemo činiti i u sljedećoj pedagoškoj godini. Vjerujem da će situacija biti bar malo lakša. Sad smo rezimirali ono što se, koliko se ulagalo i u što se ulagalo u proteklih godinu pa i više, naravno, dana. Međutim, moramo se zapravo okrenuti i dotaknuti jedne druge teme koja je možda sad najaktualnija, s obzirom da je evo kraj školske godine, upisi su u srednje škole. Često se zapravo ističe da je Brodsko-posavska županija jedna od županija koja je dosta rano zapravo prepoznala to da postoji potreba da se usklađuju potrebe tržišta rada i ono za što se školuje, odnosno kvote u srednjim školama. Kakva je evo ove godine situacija? Ima li nekakvih bitnijih izmjena, noviteta? Evo, i mi smo i ove godine, planirajući strukturu upisa učenika u prvi razred srednje škole, zajedno sa našim ravnateljima osluhnuli potrebe tržišta rada. Doduše, ova situacija sa epidemijom nije nam dala mogućnost da promoviramo naše srednjoškolske obrazovne programe po školama, niti da organiziramo sajam srednjoškolskih obrazovnih programa kako smo to činili prethodnih godina, ali mi smo ipak na neki način obavili komunikaciju sa našim gospodarstvenicima i predložili strukturu upisa koje je Ministarstvo znanosti prihvatilo. Ove godine smo se također zadržali na, obzirom da nam je situacija što se tiče broja učenika ove godine malo povoljnija. Povoljnija znači da imamo ove godine dva razreda više nego li prethodnih godina. Prethodni par godina imali smo smanjenje broja učenika upisanih u prvi razred srednje škole. Tako da smo zapravo iskoristili tu priliku, osluhnuli potrebe tržišta rada i dali mogućnost upisa učenika u industrijska i obrtnička zanimanja. Međutim, to je zapravo
kada govorimo o upisima učenika, važno je ovdje naznačiti nekakvu budućnost upisa učenika, nekakve potrebe i perspektive Brodsko-posavske županije. Mislimo da naša stremljenja u nekom budućem razdoblju trebaju definitivno, kada su upisi učenika u pitanju, biti usmjerena ka obrazovanju učenika za nove tehnologije, jačanju ITK i STEM vještina, naravno uvažavajući potrebe tržišta rada u ovome segmentu koji se tiče obrtničkih i industrijskih zanimanja. Mi smo svake godine odobravali našim školama nove obrazovne programe sukladno, odnosno potrebama tržišta rada i uz suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja, kako bi dali mogućnost našim učenicima da razviju svoje interese, da steknu nova znanja koja će im sutra trebati na tržištu rada ili eventualno koja će im trebati za upis na neki željeni fakultet. Tako da ove godine imamo pri gimnaziji Matija Mesić jedan novi obrazovni program, prirodoslovna gimnazija, koja će u svom programskom dijelu, dakle, dopuniti ona teorijska znanja kroz laboratorijske vježbe, te dati učenicima bolju podlogu za upis na prirodoslovne i tehničke fakultete, primjerice medicinu, farmaciju, sanitarno inženjerstvo, prehrambenu tehnologiju i tako dalje, koje su trenutno potreba tržišta rada. Međutim, važno je spomenuti da razvojem strukovnog obrazovanja u Republici Hrvatskoj i na području Brodsko-posavske županije, mi ćemo dobiti regionalni centar kompetentnosti u strojarstvu, mi ćemo dobiti centar strukovne izvrsnosti u bioekonomiji. Dakle, naše namjere također trebaju biti usmjerene kod upisa učenika u prve razreda srednje škole, dakle razvijanje novih i postojećih programa u okviru, dakle, ovih razvojnih centara. Tako da će to definitivno biti nešto što će kvalitativno unaprijediti strukovno obrazovanje na području Brodsko-posavske županije, a samim time vjerujemo utjecati značajno na gospodarstvo. Spomenuli ste sad novi smjer u gimnaziji Matija Mesić, međutim to nije jedina promjena. Vidimo zapravo po srednjim školama da se, recimo, evo, u obrtničkoj, odnosno obrtničko-tehničkoj školi sad čak su promijenili naziv, da se uvode novi smjerovi četverogodišnja zanimanja. Koliko su zapravo naše srednjoškolske ustanove prepoznale to da je važno pratiti potrebe tržišta rada i koliko zapravo tu funkcionira i postoji suradnja sa županijom, jer znamo zapravo da niti županija može sama u cijeli taj proces, niti škole same za sebe. Naravno, mi zajedno sa našim školama planiramo i dajemo prijedlog strukture upisa, zajedno sa našim ravnateljima koji su vrlo aktivni, vrlo suradljivi, vrlo inovativni i kreativni. Dogovaramo sa predstavnicima gospodarstva, sa našim obrtnicima. Tako da je ta suradnja doista, doista jako dobra. Naši ravnatelji su prepoznali potrebe učenika u svojim školama i evo, to je zapravo razlog da ovo što sam malo prije rekla, da svake godine mi odobravamo nove obrazovne programe s jedne strane, a s druge strane se vodi računa da obrazovni programi za koji je smanjen interes učenika, da se možda neko vrijeme ne upisuju. Tako da jako dosta dobro. Dosta dobro. Pohvaljujemo suradnju sa našim doista. Možda je ravnateljima dodatan, eto, vjetar u leđa činjenica zapravo da je kroz EU projekte jako puno sredstava će doći u pojedine škole. Nedavno smo, evo, ne tako davno, odnosno smo imali konferencije za projekt Slavonika 5.0 i 5.1. To su zapravo ogromni više milijunski projekti, pa evo možda za naše gledatelje kojima nije toliko jasno o čemu se točno radi, da malo objasnimo
Što je zapravo bit tih projekata, što će zapravo u školski sustav doći kroz te projekte, koja je njihova evo, svrha i važnost? Pa kada govorimo o regionalnom centru kompetentnosti Slavonika 5.0 i 5.1, možemo reći da to zapravo zamišljeno kao centar izvrsnosti u strukovnom obrazovanju. Što znači da će se u okviru toga centra, pored osnovne djelatnosti obrazovanja, provoditi i dodatne djelatnosti koje su usmjerene ka usavršavanju, doškolavanju, zatim djelatnosti koje će utjecati značajno na kvalitetu strukovnog obrazovanja, a samim time utjecati i na prilagodbu strukovnog obrazovanja potrebama tržišta rada. Naime, radi se o jednom privlačnom, inovativnom sustavu koji će u okviru svojih aktivnosti imati, znači, kao što sam već naznačila, razvijenje i postojećih obrazovnih programa, programa formalnog i neformalnog obrazovanja, dakle, na neki način jačanje kompetencija zaposlenih u tehničkim školama, jednu visoko kvalitetnu infrastrukturu. Naime, mi planiramo u okviru regionalnog centra kompetencija u strojarstvu pri tehničkoj školi dograditi školu, jednako tako vrijednu opremu. Projekt je vrijedan 80 miliona kuna, dakle, jedan od najvećih projekata koje je Brodsko-posavska županija imala, i jednako tako možemo reći da je to prvi razvojni projekt u Brodsko-posavskoj županiji u području obrazovanja s kojim će se unaprijediti kvaliteta strukovnog obrazovanja. Kad govorimo ovako o razvijanju vještina i kompetencija, možda je prosječnom gledatelju to dosta sve apstraktno, međutim, evo sad ste spomenuli recimo dogradnju škole, to je ono što prosječan građanin najbolje vidi kad se nešto izgradi novo, onda znaju za što su se potrošila sredstva. Nedavno evo i u srednjoj poljoprivrednoj školi, školi Mati Antunejković, je zapravo održana uvodna konferencija jednog projekta. Škola koja je inače zapravo jako dobro opremljena i jako suvremena, evo kroz europska sredstva će dobiti zapravo priliku da još zapravo podigne nekako tu svoju već ovako zavidnu razinu na još jedan viši nivo. Također će se nešto evo kod njih graditi. Što će ova škola dobiti? Znamo da je zapravo već u Hrvatskoj bila jako jedan dobar primjer dobre prakse, sad će biti onda još i bolje. Tako je. Dakle, srednja škola Matija Antuna Reljkovića nastavlja biti vrsna škola. Uvodna konferencija projekta izrada projektno-tehničke dokumentacije za centar izvrsnosti u bioekonomiji je zapravo također jedan razvojni projekt i doprinos kvaliteti strukovnog obrazovanja na području Brodsko-posavske županije. Naime, uspostavom ovoga centra podići će se kompetencije svim sudionicima, odnosno svim polaznicima poljoprivrednih škola, poduzetnicima, polaznicima cjeloživotnog obrazovanja, OPG-ovima, dakle, na način da će se oni obrazovati na najsuvremenijom opremom u najsuvremenijoj infrastrukturi, primjenjujući najnovije metode proizvodnje, istraživanja i razvoja proizvoda, s tim da je naglasak na automatizaciji u poljoprivredi i digitalizaciji u poljoprivredi. Dakle, ovaj projekt poljoprivredne škole također ima tendenciju biti centar izvrsnosti u regiji i vjerujemo da će značajno doprinijeti razvoju ovoga našeg podneblja u dijelu poljoprivrede. Znači,
strukovno obrazovanje ide jednim vrlo, vrlo velikim koracima i vjerujemo da ćemo, s obzirom da su projekti i regionalnog centra kompetencija Slavonika 5.0 i 5.1 u strojarstvu, kao i centra izvrsnosti u bioekonomiji po dakle, svim ugovorenim stavkama biti potrebni do završeni do kraja 2022. odnosno 2023. godine. Evo, za očekivati je i, ja bih rekla, krasne promjene. Mi smo se sad dotaknuli samo nekih projekata, ima ih još, teško je zapravo sve to i rezimirati, evo, samo u pola sata. Međutim, ono što je zaključak cijele ove priče je da se u školski sustav u našoj županiji, što recimo u infrastrukturu, što u razvoj na ovaj način, što smo sad pričali, kompetencija, vještina i tako dalje, u svakom slučaju slijevaju milijuni. Evo, koliko možemo biti zadovoljni zapravo nekakvom razinom i standardom koji postoji u našem školskom sustavu u Brodsko-posavskoj županiji, gdje još možda kaskamo, što još treba odraditi? Uvijek možemo više. Mm. Definitivno uvijek možemo više i trebamo više. Mogućnosti koje pružaju EU sredstva su doista ogromne. Ljudi su ti koji daju ideje, koji imaju znanja i volje provoditi te projekte. To su nam važne pretpostavke za uzeti te novce i za realizirati projekte. Ono što možda bih htjela naznačiti je zapravo jedan period u koji ulazimo i gdje želimo ulagati u osnovno obrazovanje. Dakle, gdje želimo unaprijediti osnovno obrazovanje na način da unaprijedimo vještine naših učitelja, nastavnika, stručnih suradnika, da nabavimo dakle, opremu posebice u STEM području kroz regionalne znanstvene centre. Dakle, regionalni znanstveni centri su nešto čime ćemo se mi sada pozabaviti. Odnosno, želimo da od osnovne škole naučimo našu djecu kako se baviti poduzetništvom, kako zapravo pri završetku škole započeti nešto raditi doma ili uključiti se u nekakav OPG ili otvoriti nekakvu tvrtku. Ono što držim izazovom također u našem sljedećem razdoblju je jednosmjenska nastava. Jednosmjenska nastava kroz dakle, realizaciju nacionalnog plana otpornosti i oporavka. Evo, to će doista biti jedan veliki i ogroman posao koji će doneti i infrastrukturna ulaganja, ali i određene druge promjene, vjerujem, koje će kvalitativno unaprijediti naš obrazovni sustav. Dakle, posao je pred nama. Znači, ideja i planova za budućnost nedostaje. Tako je. Želimo vam onda puno sreće u realizaciji svih tih planova i ideja. Hvala lijepo i vama. Naša gošća. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo je to sve u večerašnjem presingu. Gledajte nas ponovno sljedećeg četvrtka samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.